sad će gradonačelnik opet reći nešto. Meni je žena sad naliktala ranije, možemo početi odbrojavati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sretna nova godina! Živjeli svako dobro, sve najbolje svima vama i vašim obiteljima, svim Samoborkama, Samoborcima, svim prijateljima grada Samobora i drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju. Nadam se da se vidimo i na večer na dočeku one prave, nove 2019. godine. Sretno svima! Živjeli svako dobro!